U mračnom i strašnom carstvu Treći Rajh, inženjering i dizajn nisu bili ograničeni samo na oružje i utvrde, već su također dali život nekim od najimpresivnijih i najstrašnijih vozila u vojnoj povijesti, Mercedes-Benz 770.000, luksuzni oklopni automobil koji je koristio Hitler, postao je ikona nacističke elite, dok su vozila poput Volkswagenov automobil sa kantom i Volkswagen Schwimmwagen pokazao svestranost i prilagodljivost njemačkih snaga. Porsche Tip 64 preteću kultne Volkswagenove bube, nacisti su koristili kao trkaće vozilo, dok je SDKFZ 234 ljestvice 2 Puma, oklopno vozilo na kotačima, pokazalo se nezamjenjivim u izviđačkim misijama zbog svoje brzine i oklopa. King Tiger, jedan od najstrašnijih tenkova u povijesti, isticao se svojim snažnim naoružanjem i teškim oklopom, zbog čega je bio gotovo neranjiv na neprijateljske napade. U međuvremenu, Jagdtiger, najveći razarač tenkova u ratu, naoružan topom od 128 mm, dizajniran je za uništavanje tenkova na velikim udaljenostima, postavši nacistički teroristički stroj. Mercedes-Benz 770K, raskošni automobil koji su koristili Hitler, Göring i Himmler. U eri definiranoj brutalnošću rata činilo se da luksuzu nema mjesta. Ali Treći Rajh, opsjednut estetikom, pompom i projekcijom moći, pronašao je u Mercedes-Benzu 77K savršenu sintezu raskoši i dominacije. Više od vozila, 770.000, bio je deklaracija nadmoći na kotačima, dizajniran za prijevoz vođa nacističkog režima s teatralnošću koja je graničila s imperijalizmom. Prvi put predstavljen 1930. godine kao remek djelo automobilskog inženjerstva, Mercedes-Benz 770 Grosser Mercedes je ažuriran 1938. godine pod oznakom V150. Ova verzija, također poznata kao 770K, uvela je značajne izmjene koje su je učinile jednim od najimpresivnijih automobila ikada proizvedenih. Njegova veličina, oklop, moć i prisutnost pretvorili su ga u pokretni simbol nacističke moći. S duljinom od preko 6 metara i težinom od preko 4 tone u svojim oklopnim verzijama, 770.000 nije bio samo prijevozno sredstvo, bio je to čelično čudovište. Njegov 7,7 litarski redni osmocilindrični motor bio je kompresorski punjen Rucovim kompresorom, što mu je omogućilo da razvije između 230 i 290 konjskih snaga, golema brojka za svoje vrijeme. Ta bi snaga mogla potjerati vozilo do brzina blizu 160 km/h, 99 milja na sat, što je iznenađujući podvig s obzirom na njegovu veličinu i oklop. Primjerci koje je koristio Adolf Hitler bili su posebno modificirani balističkim čeličnim pločama i neprobojnim staklom debljine do 50 mm. Unatoč tom dodatnom opterećenju, neovisni ovjes i hidraulički sustav kočenja osiguravali su relativno stabilnu vožnju. Na paradama i javnim događanjima 770.000 pratila je motociklistička pratnja, a njegov sklopivi krov omogućio je Hitleru da maše okupljenima, čineći vozilo ne samo vozilom, već mobilnom pozornicom. Uloga Mercedes-Benza 770K u ratu nije bila borbena, ali je njegov utjecaj bio neporeciv. Prevozio je ključne ličnosti Trećeg Rajha poput Hermana Göringa, Heinricha Himmlera i samog Führera. Njegova je prisutnost u jednakoj mjeri izazivala poštovanje, strah i divljenje. Bilo je to vozilo koje je otvaralo parade, vozilo Champs-Élysées nakon okupacije Pariza i polako se kotrljalo pred ekstatičnom gomilom nacističkog Berlina. Zanimljivo je da 770.000 nije masovno proizveden. Između 1938. i 1943. izgrađeno je manje od 90 jedinica, sve po narudžbi. Svaki primjerak bio je ručno izrađen, sa zanatskim detaljima koji su kombinirali njemačku automobilsku tradiciju sa specifičnim zahtjevima režima. Nakon rata, mnoga su od tih vozila zaplijenile savezničke snage.
Neki su završili u muzejima, drugi u privatnim zbirkama, a neki su uništeni kako bi se izbrisao svaki trag povezanosti s nacizmom. Danas Mercedes-Benz 770K predstavlja paradoks. To je remek djelo automobilskog inženjerstva, cijenjeno zbog svog dizajna i sposobnosti, a ipak neodvojivo od svoje mračne prošlosti kao glavno vozilo jednog od najzloglasnijih režima u povijesti. Ne možete ga gledati bez razmišljanja o tome što je predstavljao, a da u svom sjećanju ne čujete klicanje gomile koja ga je klicala dok je prolazio. BMW R75, legendarni ratni motor koji je fascinirao svijet. Ako je Mercedes-Benz 770K predstavljao pompu Trećeg rajha, BMW R75 simbolizirao je njegovo funkcionalno inženjerstvo u službi rata. Rođen iz potrebe za svestranim vojnim motociklom, sposobnim za prolaz kroz blato, pijesak i snijeg s jednakom učinkovitošću, R75 nije bio samo ključna komponenta mobilnosti njemačke vojske, već i dokaz mehaničke preciznosti njemačke industrije. Priča o R75 počinje 1938. godine, kada je njemačko vrhovno zapovjedništvo zatražilo od BMW-a motocikl s bočnom prikolicom koji bi mogao funkcionirati kao višenamjensko vozilo na prvim crtama. Rezultat je bio robustan stroj, dizajniran za rad u najekstremnijim uvjetima europskog ratišta. Službeno je ušao u službu 1941. i ostao je aktivan tijekom cijelog rata. Prvenstveno su ga koristili Wehrmacht i Waffen-SS. Za razliku od civilnih motocikala prilagođenih za vojnu uporabu, R75 je od temelja zamišljen kao ratno vozilo. Njegova pojačana šasija i sustav pogona na dva kotača, rijetka značajka, učinili su ga mehaničkom rijetkošću. I zadnji i prednji kotači su bili bočne prikolice, imale su vuču, što im je omogućilo svladavanje prepreka i terena koji su bili nemogući za tradicionalni motocikl. Srce modela R75 bio je 745 kubnih centimetara, zrakom hlađen, Boxer Twin motor koji razvija oko 26 konjskih snaga. Iako se ova brojka može činiti skromnom, njegova izvedba bila je izvanredna u kontekstu bojnog polja. Bio je uparen s mjenjačem s 4 stupnja prijenosa s ultraniskim stupnjem prijenosa za strme uspone i mjenjačem za vožnju unazad. R75 je mogao postići 95 km/h na cesti, ali njegova prava snaga leži u manevriranju u neprijateljskim okruženjima. Prednji ovjes bio je teleskopski, dok se stražnji oslanjao na sustav prigušenja opruga, a sve je napravljeno da izdrži kaznu borbe. Čak bi mogao biti opremljen gumama za led s čavlima, alatima za brzi popravak, nosačima za puške, mitraljezima MG34 ili MG42, pa čak i prikolicama za streljivo. Jedna od fronti na kojoj je R75 blistao bila je Sjeverna Afrika. U užarenim pustinskim krajolicima njemačka afrička legija pod vodstvom Erwina Rommela koristila je ove motocikle kao dio svoje strategije Blitzkriega. Njihova sposobnost brzog kretanja neasfaltiranim cestama i jednostavno održavanje učinili su ih vrijednim sredstvom za izviđanje, vezu, prijevoz malih timova i brzu borbu. Na istočnoj bojišnici R75 se pokazao jednako učinkovitim. Njegov pogon na dva kotača i mogućnost zaključavanja diferencijala bočne prikolice omogućili su mu da napreduje čak i u najvećoj sovjetskoj zimi, gdje bi se konvencionalna vozila zatrpala snijegom ili zaglavila u blatu. Ali njegova je kvaliteta imala svoju cijenu. Proizvodnja R75 bila je skupa i složena. Svaka jedinica zahtijevala je preciznu izradu i značajnu količinu resursa. BMW je tijekom rata proizveo oko 16.000 jedinica, sve dok 1944. godine, zbog savezničkog bombardiranja i nedostatka materijala, nije odlučeno prekinuti proizvodnju. Unatoč nestanku s prednje strane, R75 je preživio sukob. Brojne zarobljene primjerke koristile su savezničke snage, a drugi su sačuvani kao relikvije. Njegovo nasljeđe živi u povijesti vojnog motocikla,
a njegov dizajn su čak usvojili i kopirali proizvođači u drugim zemljama nakon završetka rata. BMW R75 bio je više od običnog motocikla s bočnom prikolicom. Bio je vjeran suputnik na nemogućim cestama totalnog rata. Svaka je jedinica predstavljala mobilnu, autonomnu, brzu i prilagodljivu borbenu mikrostrukturu. Tamo gdje je blato gutalo kamione, a ceste bile zamagljene usred bombardiranja, R75 je nastavio ići, tutnjajući svojim nepogrešivim boksačkim zvukom. Volkswagen Kübelwagen, buba rata. U srcu njemačkog ratnog stroja nisu bili samo teški tenkovi i napredni zrakoplovi. Tu je bio i skromni, neumorni i sveprisutni Volkswagen Kübelwagen, neka vrsta njemačkog džipa, koji je dokazao da jednostavnost i učinkovitost mogu biti smrtonosne poput oklopa ili teške vatrene moći. Njegova povijest započela je imenom koje će kasnije postati poznato, Ferdinand Porsche. Godine 1938. po narudžbi njemačke vojske, Porscheu je naređeno da prilagodi dizajn Volkswagena Type 1, zapamćenog kao kultne bube, potrebama fronta. Ono što je uslijedilo bio je proces transformacije koji je zadržao izvorni mehanički temelj, ali uz temeljne prilagodbe za vojnu upotrebu. Tako je rođen Type 82, popularno poznat kao Kübelwagen, skraćeno od Kübelsitzwagen, što znači vozilo sa sjedalima, u odnosu na njegova duboka sjedala, dizajnirana da spriječe ispadanje vojnika kada putuju velikom brzinom po neravnom terenu. Dizajn je bio primjer racionalnog inženjeringa. S težinom od samo 725 kg, Kübelwagen je bio lakši od svojih savezničkih parnjaka, što ga je činilo lakšim za proizvodnju i održavanje. Izgrađen je na ravnoj čeličnoj šasiji i imao je karoseriju od prešanog čelika s ravno izrezanim vratima i sklopivim vjetrobranskim staklom za lak transport u zrakoplovima ili vlakovima. Njegov motor bio je isti kao i kod bube, 1,1 litreni zrakom hlađeni, četverocilindrični bokser motor koji razvija 25 konjskih snaga. Unatoč maloj izlaznoj snazi, njegova mala težina omogućila mu je postizanje brzina do 80 km/h na autocesti, a njegova izvedba na otvorenom bila je izvanredna. Nepostojanje sustava vodenog hlađenja dalo mu je ključnu prednost u ekstremnim klimatskim uvjetima. Nije se smrzavao na ruskoj fronti niti pregrijavao u afričkim pustinjama. Kübelwagen je imao pogon na stražnje kotače, što se moglo smatrati nedostatkom na teškom terenu. Međutim, njegova oscilirajuća stražnja osovina i udaljenost od tla od 28 cm, čak i više od američkog Willys džipa, dali su mu iznenađujuće terenske sposobnosti. Kako bi se poboljšala trakcija, uključen je mijenjač niskog raspona, koji je povećao okretni moment na padinama ili u blatu. Ovo vozilo nije bilo dizajnirano za izravnu borbu, ali je njegova logistička važnost bila neosporna. Korišten je kao transporter, vozilo za vezu, lako vozilo hitne pomoći, izvidnička platforma, stožerno vozilo, pa čak i za patrolne dužnosti u okupiranim područjima. Njegova jednostavnost omogućila je jednom vojniku da rastavi većinu vozila u nekoliko minuta radi popravka na terenu. Više od 50.000 jedinica proizvedeno je između 1940. i 1945. godine, postavši najplodnije lako vozilo u njemačkoj vojsci. Čak su razvijene i specijalizirane varijante, pogon na sva 4 kotača, pomoćni kotači, pa čak i plovni uređaj za prelaženje potoka. Kübelwagen je pratio Wehrmacht na svim frontama, od obala Normandije do ruskih stepa, od sjeverne Afrike do Balkana. Njegova izdržljivost i prilagodljivost učinile su ga nezamjenjivim alatom u blitzkriegu. Nakon rata njegovo nasljeđe se nastavilo. Dizajn je korišten kao osnova za razvoj drugih vojnih vozila u poslijeratnom razdoblju i poslužio je kao izravna inspiracija za kasnije modele, kao što je Volkswagen Typ 181 Thing, proizveden 70-ih. Danas je Kübelwagen visoko cijenjen kolekcionarski primjerak,
kako zbog svoje povezanosti s poviješću, tako i zbog svog inteligentnog mehaničkog dizajna. Volkswagen Schwimmwagen, vodozemac Reicha koji je dominirao rijekama. Kada se rat vodi u rijekama, močvarama i poplavljenim rovovima, mobilnost postaje gotovo nepremostiv izazov. Wehrmacht, svjestan potrebe za potpunom upravljivošću, tražio je lagano vozilo koje bi moglo ne samo osvajati ceste, već i prelaziti vodene putove bez oslanjanja na mostove ili trajekte. Tako je rođen Volkswagen Schwimmwagen, tip 166, riskantan, odvažan i tehnički briljantan pothvat. Amfibijsko vozilo usred Drugog svjetskog rata. Schwimmwagen je razvijen na platformi Kübelwagen, zadržavajući svoju filozofiju jednostavne funkcionalne mehanike. Prva eksperimentalna verzija, tip 128, pokazala se prevelikom i nestabilnom za operativnu uporabu. Ali 1941. godine s profinjenim linijama tipa 166, Volkswagen je uspio stvoriti jedno od najuspješnijih amfibijskih vozila u sukobu. Proizvodio se između 1942. i 1944. s više od 14.000 proizvedenih primjeraka, što ga čini najproizvođenijim amfibijskim vozilom u povijesti. Schwimmwagen je imao monoblok tijelo od čelika, hermetički zatvoreno kako bi se spriječilo curenje. Dug samo 3,8 metara i težak 910 kg, mogao je udobno nositi 4 potpuno opremljena vojnika. Pokretao ga je isti 1,1 litreni bokser motor od 25 konjskih snaga kao i njegov kopneni prethodnik, ali je mjenjač bio prilagođen tako da uključuje osovinu za izvod snage koja se povezuje sa stražnjim uvlačivim propelerom. Kako bi se kretao po vodi, vozač se samo trebao zaustaviti, osloboditi bravu propelera, ručno spustiti propeler i uključiti propulziju. Schwimmwagen je mogao postići brzinu od 10 km na sat, 6,2 milja na sat. Dovoljnu za prelazak rijeka ili laguna srednjeg toka. Kormilo, umjesto da bude pričvršćeno na propeler, bilo je jednostavno upravljačka osovina za prednje kotače. Okretanje upravljača upravljalo je vozilom kroz vodu baš kao i na kopnu. Na suhom je Schwimmwagen bio iznenađujuće učinkovit. Njegov četverozubni pogon u prva 2 stupnja prijenosa, u kombinaciji s njegovom malom težinom i ojačanim ovjesom, omogućio mu je napredovanje kroz blato, snijeg ili pijesak učinkovitije od puno težih vozila. Nadalje, zbog niskog profila bio je manje vidljiv na bojnom polju. Ovo svestrano vozilo intenzivno se koristilo na istočnoj i zapadnoj fronti, kao i u izviđačkim operacijama, misijama veze, obalnim patrolama i brzim pokretima u močvarnim područjima. Inženjerski vodovi cijenili su ga zbog sposobnosti prelaska vodenih površina u kritičnim trenucima, gdje bi druga vozila ostala zaglavljena. Jedan od najneobičnijih detalja Schwimmwagena bio je da njegova vodonepropusnost nije postignuta složenim sustavima, već preciznim inženjeringom i rigorozno kontroliranom proizvodnjom. Unatoč masovnoj proizvodnji, svaka je jedinica bila podvrgnuta strogim testovima plovnosti prije slanja na front, međutim nije bilo bez ograničenja. Unutarnji prostor bio je skučen, a nakon što su ga napunili opremom i oružjem, uzgon se smanjio. Nadalje, manevriranje u vodi zahtijevalo je određenu dozu vještine i nije se preporučalo u područjima s jakim strujama ili otvorenim morem. Čak i tako, za kontekst tog vremena, Schwimmwagen je tehnički podvig bez premca. Nakon rata saveznici su proučavali njegov dizajn i djelomično su ga replicirali u projektima amfibijskih vojnih vozila tijekom hladnog rata. Danas je Schwimmwagen blago za kolekcionare, ne samo zbog svoje rijetkosti, već i zbog onoga što je predstavljao, njemačke spremnosti da bilo koju tehnologiju prilagode ratnim naporima. Ovo malo vozilo, sposobno pregaziti rijeke jednako lako kao što je prelazilo zemljane ceste, bilo je primjer kako nužda može dovesti inženjerstvo u neistraženo područje. Orh 853.
Mračna ljepotica moći, luksuzni nacistički automobil, usred globalnog sukoba kojim dominira brutalnost ratnog stroja, neka su se vozila isticala ne po svojoj razornoj sposobnosti, već po svojoj eleganciji. Horch 853, proizveden od strane prestižne njemačke marke Horch, formirane od strane konglomerata Auto Union, prethodnika današnjeg Audija, bio je jedan od najluksuznijih automobila ikada proizvedenih u nacističkoj Njemačkoj. Više od vozila bio je statusni simbol rezerviran za režimsku elitu i najviše časnike. Izvorno lansiran 1935. godine kao dragulj automobilskog inženjerstva, Horch 853. bio je usmjeren na najekskluzivniji segment tržišta, ali tijekom rata Treći Rajh ga je usvojio za ceremonijalne događaje, parade i transfere ključnih osoba na vlasti. Njegova prisutnost na službenim događajima bila je uobičajena koliko i zastrašujuća. Dugi redovi 853 paradirali su pred masama, prenoseći sliku reda, sofisticiranosti i nadmoći. Tehnički gledano, Horch 853 je bio čudo. Opremljen motorom od 4944 kubnih centimetara u nizu, razvio se oko 120 konjskih snaga, što mu omogućuje postizanje brzine do 135 km na sat, 84 milje na sat, iznenađujuće za njegovu veličinu i težinu. Bio je spojen s četverostupanjskim ručnim mjenjačem i postavljen na iznimno robusnu šasiju, koja je osiguravala glatku vožnju čak i na loše održavanim cestama. Vanjski dizajn modela 853 bio je i profinjen i agresivan. Zaobljene linije, impozantna okomita rešetka, istaknuta prednja svjetla i dobro definirani blatobrani. U svojoj najpoznatijoj verziji, Horch 853A Sport kabriolet imao je sklopivi krov i ukrase od kože, finog drveta i kroma. Svaka je jedinica bila praktički ručno izrađena po narudžbi, s interijerima koji su se mogli mjeriti s interijerima luksuznih limuzina. Tijekom sukoba, 853. je korišten kao pozadinsko zapovjedno vozilo, generalsko transportno vozilo, a često i kao vozilo za pratnju na službenim događajima. Heinrich Himmler, Hermann Göring i Joachim von Ribbentrop bili su među visokim dužnosnicima koji su putovali u ovim modelima. Čak i usred totalnog rata, Treći Rajh nije štedio u proizvodnji ovih simbola moći. Iako nije bio oklopljen kao Mercedes 770K, Horch 853 nudio je sličan osjećaj dominacije. Njegova veličina, dostojanstveni stil i mehanička rika učinili su ga spektaklom samim po sebi. Unatoč tome što nije imao izravnu ulogu na bojnom polju, njegov imidž bio je povezan s propagandom. Bio je to automobil u kojem su visoki časnici dolazili u inspekciju trupa, potpisivali paktove i pojavljivali se pred kamerama režima. Tijekom ratnih godina Horch je proizvodio i rustikalnije vojne varijante, poput modela tip 901 i 108, koji su se koristili kao terenska vozila. Međutim, 853 je ostao standard luksuza u vremenima razaranja. Bio je to na neki način podsjetnik da je nacistički režim, čak i usred apokalipse, zadržao pomno njegovanu estetiku dominacije. Nakon 1945. saveznici su konfiscirali mnoge jedinice, druge su završile u rukama sovjetskih časnika, a neke su preživjele u muzejima ili privatnim zbirkama. Danas se Horch 853 u originalnom stanju smatra apsolutnom rijetkošću i na specijaliziranim aukcijama postiže astronomske cijene. Horch 853 predstavlja duboku kontradikciju. Ljepota dizajna stavljena u službu destruktivne ideologije. Stroj zamišljen za užitak pretvoren u ikonu ugnjetavanja. Porsche tip 64, fantom brzine koji je želio dominirati europskim cestama. U godinama prije rata, dok je Njemačka pokazivala estetiku moći i reda, mala skupina inženjera sanjala je o drugom obliku nadmoći, Rajhu brzine.
Na ovom sjecištu sportskih ambicija i propagande rođen je Porsche Tip 64, jedinstveno, zagonetno i vizionarsko vozilo, koje se smatra izravnim pretkom svih Porschea koji će uslijediti. Dizajniran između 1938. i 1939. pod vodstvom Ferdinanda Porschea, Type 64 je stvoren sa specifičnom svrhom da sudjeluje u Berlin-Roma Rennstrecke, utrci na duge staze koja je trebala biti održana kao simbol prijateljstva između nacističkog i fašističkog režima. Globalni sukob otkazao je tu utrku prije nego je počela, ali je Type 64 preživio kao tihi simbol onoga što je mogla biti automobilska revolucija usred Trećeg rajha. Njegova se konstrukcija temeljila na tehničkoj osnovi Volkswagenovog tipa 1 Bube s njegovim prepoznatljivim zrakom hlađenim bokser motorom. Međutim, sve u vezi s Type 64 bilo je optimizirano za brzinu. Aerodinamična aluminijska karoserija, zakrivljeni dizajn pod utjecajem zrakoplovstva i iznimno lagana struktura. Rezultat je bio automobil koji je više ličio na futuristički svemirski brod nego na predratno vozilo. Ispod njegove karoserije ležao je 985 kubnih centimetara, četverocilindrični, ravno 4 motor koji je isporučivao približno 32 konjske snage. To se možda ne čini puno, ali težina vozila jedva da je premašila 600 kg, što mu omogućuje brzinu veću od 140 km/h. Njegov omjer snage i težine, aerodinamička učinkovitost i stabilnost učinili su ga obećavajućim izborom za natjecanja na velikim udaljenostima. Izgrađena su samo 3 primjerka Type 64. Prvi je uništen u nesreći na testiranju. Druga 2 su preživjela izbijanje rata, iako su jednog konfiscirali američki vojnici 1945. godine i znatno ga modificirali. Jedini koji je ostao netaknut pažljivo je sakrio Ferry Porsche, Ferdinandov sin, a godinama kasnije poslužio je kao konceptualna osnova za razvoj prvog Porschea 356. Tehnički, Type 64 bio je puno više od brzog automobila. Njegova je šasija bila prilagodba Volkswagen Type 38, ojačana i spuštena kako bi se poboljšala krutost strukture. Prednji ovjes bio je torzijske šipke, dok je stražnji ovjes bio zakretnog dizajna. Četverostupanjski ručni mjenjač bio je sinkroniziran, što je bila rijetkost za svoje vrijeme. Ipak, najinovativniji aspekt bila je njegova silueta. Aerodinamički dizajn nije bio dekorativan, već funkcionalan. Testiran je u zračnim tunelima kako bi se smanjio otpor zraka i poboljšala stabilnost pri velikim brzinama. Njegov nizak profil, obloženi blatobrani i nakošeno vjetrobransko staklo bili su ispred svog vremena. Iako se nikada nije službeno utrkivao ni na jednom natjecanju, Porsche Type 64 smatra se karikom koja nedostaje između Bube i dinastije Porsche. Bila je to anomalija unutar vojne logike Trećeg rajha. Automobil stvoren da ne dominira silom, već da dominira elegancijom, inženjerstvom i brzinom. Njegovo ratno postojanje bilo je gotovo tajno. Dok se Njemačka raspadala između bojišta i bombardiranih gradova, ovaj mali prototip potajno je premještan iz jedne garaže u drugu, čuvan kao da je umjetničko djelo. I na neki način je i bilo. Desetljećima kasnije, Type 64 će biti pedantno restauriran, izložen u muzejima i stavljen na aukciju za iznose od više milijuna dolara. Ali njegovo najveće nasljeđe ne leži u njegovoj ekonomskoj vrijednosti, već u ono što je očekivao. Čisto inženjerstvo orijentirano na performanse, zaštitni znak koji definira Porsche do danas. SDKFZ, 234 ljestvice 2 Puma, brza sjena fronte koja je poharala Europu u modernom ratovanju, vidjeti ispred neprijatelja, kretati se brže od njih i napasti bez da ste pogođeni može značiti razliku između uspjeha i uništenja. S tom taktičkom filozofijom na umu, SDKFZ 234 ljestvice 2 Puma je rođena, oklopno izviđačko vozilo dizajnirano ne samo za promatranje,
već i za preživljavanje i borbu u najneprijateljskijim okruženjima sukoba. Puma je bila dio obitelji teških izviđačkih vozila koje je Njemačka razvila sredinom rata, poznatih kao serija 234. Ova je linija nastala iz hitne potrebe da se zamijene raniji modeli poput Stonji KFZ 231, čija je vuča i naoružanje postajalo zastarjelo pred sve većom brzinom i vatrenom moći neprijatelja. 234 dijeljeno 2 je bio prvi koji je ušao na teren, a također i najzapamćeniji po svom elegantnom dizajnu i smrtonosnoj kombinaciji brzine zaštite i vatrene moći. Ušao je u proizvodnju 1943. godine, a do sredine 1944. izgrađena je približno 101 jedinica. Njegova je struktura bila dizajnirana za djelovanje na svim bojišnicama, posebice u Africi, iako se afrički korpus već povukao s kontinenta u vrijeme kada je bio spreman. Unatoč tome, njezin je utjecaj u Europi bio neposredan. Puma je predstavljala najnaprednije oklopno izviđačko vozilo Trećeg rajha. Srce ovog vozila bio je zrakom hlađeni dizelski motor Tatra 103 V12 od 220 konjskih snaga, koji mu je omogućavao postizanje brzine do 90 km/h na cesti, što je izvanredna brojka za oklopno vozilo teško gotovo 12 tona. Ova brzina, u kombinaciji s pogonom na 8 kotača, omogućila mu je vrhunsku mobilnost čak i na neravnom terenu. Imao je dvostruki pogonski sustav, što je značilo da se mogao kretati naprijed ili natrag velikom brzinom bez okretanja, savršen resurs za izviđačke misije u opasnim područjima. Što se tiče naoružanja, Zdeča KFZ 234 dijelovi 2 montiran top KVK 39 dijelovi 1L 60 kalibra 50 mm, isti kao i neki modeli Panzer III, uskoaksijalni mitraljez MG 42. Iako nije bila namijenjena za borbu s teškim tenkovima, Puma se mogla učinkovito obraniti od lakih i srednjih oklopnih vozila i pružiti vatrenu potporu u neočekivanim borbenim situacijama. Njegova potpuno zatvorena rotirajuća kupola bila je rijetkost za izvidničko vozilo, što ga je činilo više sličnim lakom tenku nego jednostavnom izviđaču. Tome je dodan prednji oklop do 30 mm, dovoljan da izdrži udare streljačkog oružja i šrapnela, ali ne i protutenkovskih granata. Niska silueta i kamuflaža prilagođena terenu otežavala je otkrivanje na daljinu. Borbena izvješća jedinica opremljenih Pumom hvale njezinu mehaničku pouzdanost, brzinu u situacijama povlačenja i svestranost u ofenzivnim izviđačkim misijama. Međutim, spriječila ga je ograničena proizvodnja, to bi imalo odlučujući utjecaj. Njemačke su tvornice do tada bile pod stalnim napadima iz zraka, a nedostatak materijala ih je prisilio da daju prednost teškim tenkovima poput Pantere i Tigera. Ipak Sanda KFZ 234 ljestvice drugi ostavio je traga. Njegov koncept brzog, snažnog, naoružanog izviđača prihvatile su druge sile u poslijeratnom dizajnu oklopnih vozila. Zapravo, njegova se figura do danas proučavala u doktrinama mobilnog ratovanja. Puma je na mnogo načina bila posljednji veliki pokušaj Trećeg rajha da ovlada umijećem oružanog izviđanja. Predstavljao je gotovo savršenu ravnotežu snage, zaštite i mobilnosti, a i danas se smatra jednim od najboljih oklopnih vozila svoje vrste tijekom Drugog svjetskog rata. King Tiger, impresivni tank koji je postao legenda. Međutim, Tigeru bih našao više nego dostojnog nasljednika. Kada je savezničko napredovanje postalo nezaustavljivo i Crvena armija probila istočnu obranu poput čelične bujice, Treći rajh je odgovorio strojem još kolosalnijim, strašnijim i razornijim od svog prethodnika. Zvao se Tiger II, iako će ga svijet kasnije znati kao Königstiger, kralj tigrova ili kraljevski tigar za Britance. Zamišljen kao vrhunac Wehrmachtove doktrine tehnološke nadmoći, Tiger II bio je najteži tank koji je Njemačka operativno koristila tijekom Drugog svjetskog rata. Predstavljao je vrhunac njemačkog oklopnog dizajna. Zvijer,
koja je kombinirala razornu moć topova Tigra i s kosijim i robusnijim oklopom nadahnutim sovjetskim T-34. Bio je to, u svakom smislu, vladar bojnog polja. S tehničkog stajališta, Tiger 2 je bio podvig. Bio je težak 69,8 tona s izvučenom cijevi širok gotovo 11 metara i nosio je zastrašujući top KVK-43 L71 kalibra 88 mm, dužu i snažniju verziju Tigera I. Ovaj top mogao je probiti prednji oklop bilo kojeg savezničkog tenka na udaljenosti većoj od 3000 metara. Njegov prednji oklop dosegao je 150 mm, nagnut pod 50 stupnjeva, što ga je činilo gotovo neprobojnim u izravnim sukobima. Međutim, ta je veličanstvenost imala visoku cijenu. Njegov motor, Maybach HL 235-30 od 700 konjskih snaga, bio je isti onaj koji je pokretao Tiger 1, što je bilo nedovoljno za teži stroj. Tiger II jedva je postizao 35 km/h na cesti, a kamoli na neravnom terenu. Potrošnja goriva mu je bila ogromna, a mehanička pouzdanost upitna. Mjenjači su otkazivali, gusjenice su se lomile, a mnoge jedinice su napuštene ne zbog neprijateljske vatre, već zbog tehničkih kvarova. Tiger II je prvi put sudjelovao u borbi u srpnju 1944. na Istočnom frontu. Kasnije će se žestoko boriti u Normandiji, Ardenima i u obrani Njemačke. Sama njegova prisutnost bila je dovoljna da zaustavi neprijateljsko napredovanje. Bilo je potrebno više tenkova Sherman, razarača tenkova ili bombardiranja iz zraka da se neutralizira jedan Königstiger. U izravnim duelima bilo je gotovo neranjivo, pod uvjetom da ima iskusnu posadu i povoljne položaje. Jedna od njegovih najznačajnijih akcija dogodila se tijekom operacije Wacht am Rhein, također poznate kao bitka za Bulge. Na uskim cestama belgijskih šuma kolone tigrova drugog napredovale su sporo, ali s apokaliptičnom odlučnošću. Njihovi su oklopi odbijali projektile poput kišnih kapi. Ali teren, loše vrijeme i neprijateljska logistika ubrzo su njihov raspored pretvorili u mučan marš. Mnogi su uništeni iz zraka ili napušteni zbog nedostatka goriva. Tiger II nije bio tenk za rat iscrpljivanja. Bilo je to remek djelo za Blitzkrieg koji više nije postojao. Njemačka nije imala ni resurse, ni infrastrukturu za održavanje tako sofisticiranog oružja u velikom broju. Samo 492 su proizvedena. U međuvremenu, saveznici su proizveli tisuće lakših prilagodljivijih tenkova, poput T-34, Shermana ili Churchilla, koji su se mogli brzo i učinkovito zamijeniti. Ipak svaki susret s Tigerom II ostavio je neizbrisiv dojam. Tiger II je nadmašio sve te tenkove, a pitanje je bilo mogu li saveznici proizvesti svoje tenkove brže nego što su ih kraljevi tigrova uništili. U mnogim slučajevima sama njegova pojava uzrokovala je povlačenje ili preraspoređivanje cijelih snaga. I na kraju rata, u ruševinama Rajha, ostao je smrtna prijetnja. Bio je to simbol režima voljnog otpora do posljednjeg metka, s vrhunskom tehnologijom i slijepom vjerom u nemoguću pobjedu. Königstiger nije bio samo tenk. Bila je to očajnička deklaracija apsolutne moći. Predstavljao je posljednji pokušaj Njemačke da potvrdi svoju nadmoć u ratu koji je već bio izgubljen. Bila je to zadnja karta jednog naroda koji je, suočen s ponorom, prokockao sve na tehnologiji i izgubio. Danas se neke jedinice čuvaju u muzejima kao što su Saumur u Francuskoj i Bovington u Engleskoj. Čak i nepomični izazivaju poštovanje. I dalje se zaustavljaju i razmišljaju o tome što čovječanstvo može postići kada pomiješa genijalnost s arogancijom. Jak Tiger, impresivni lovac na tenkove koji nikada nije postigao svoj cilj. U sumrak Trećeg rajha, kada je poraz bio neizbježan, a megalomanija nije poznavala granice, Njemačka je osmislila tako masivno oružje da je izgledalo kao nešto iz oklopne noćne more. Čelični div, dizajniran ne da trči, već da gazi.
Zvijer koja nije bježala niti se povlačila, nego je šutke čekala i uništavala jednim hicem. Bio je to Jagdtiger, najteži lovac na tenkove ikada angažiran u borbi. Njegovo puno ime bilo je Panzerjäger Tiger Ausf. Ali bio je poznatiji kao Jagdtiger, tigar koji lovi, i to nije bilo pretjerivanje. Ovaj oklopni kolos, temeljen na šasiji Tiger Drue, težio je više od 75 tona i montirao je top koji je nalikovao opsadnom topničkom oruđu, 128 mm pak 44, izveden iz protuavionskog topa, ali prilagođen za lov na tenkove, miljama daleko. Njegova sama prisutnost na bojnom polju bila je dovoljna da potakne teror. Jagdtiger je mogao uništiti bilo koje savezničko vozilo prije nego što je imao priliku odgovoriti. Njegov top mogao je probiti do 250 mm oklopa, 2000 metru. Čak ni glomazni Churchill, IS-2 ili zastrašujući Sherman Firefly nisu bili par. Jagdtiger je, u teoriji, bio vrhunski predator na bojnom polju, ali ovo stvorenje ima svoju cijenu. Njegova ga je težina činila sporim, nespretnim i sklonim mehaničkim kvarovima. Njegov motor Maybach, dizajniran za lakše tenkove, jednostavno nije mogao podnijeti takvu masu. Najveća mu je brzina u idealnim uvjetima jedva prelazila 34 km/h, no rijetko je i to dostizao. Na neravnom terenu ili zimi, mnogi su se pokvarili ili zaglavili prije nego što su vidjeli bitku. Preopterećena unutarnja mehanika stalno je patila. Mjenjač se lako pokvario, sustav ovjesa teško je izdržao težinu, a potrošnja goriva je bila toliko visoka da je vozilo bilo doslovno neodrživo za njemačko ratno gospodarstvo 1945. godine. Proizvedeno je samo oko 70 jedinica, od kojih mnoge nikada nisu vidjele stvarnu borbu. Na tehničkoj razini, Jagdtiger je bio odvažno inženjersko djelo. Njegov prednji oklop dostigao je debljinu od 250 mm, što ga je činilo praktički neprobojnim za standardno neprijateljsko naoružanje. Čak su i topovi od 76 mm ili hit granate imale problema s prednjim oštećenjem. U statičnoj obrani ili zasjedi bila je nepobjediva, ali izvan te idealne situacije postao je vlastiti neprijatelj. Dizajn nije uključivao kupolu. Top je bio postavljen u fiksni kazamat, što je značilo da je vozilo moralo rotirati cijelu šasiju kako bi ciljalo bočno. Ovaj dizajn pojednostavio je proizvodnju i ponudio unutarnji prostor, ali je ugrozio njegovu sposobnost reagiranja u bliskoj borbi. U posljednjim mjesecima rata, jedinice kao što je Schwere Panzerjäger Abteilung 512 upravljale su Jagdtigerima na zapadnoj fronti, posebno tijekom obrane Rajne i bitke kod Remagena. U nekim izoliranim sukobima jedan Jagdtiger uništio je čitave kolone savezničkog oklopa, ali ovi zvjerski tenkovi također su brzo ostali bez goriva, bili su onesposobljeni ili uništeni u zračnim napadima. Njihov utjecaj bio je više psihološki i propagandni nego stvarni. Svejedno, saveznici su bili impresionirani. Nikada se oklopna snaga nije suočila s tako masivnim oružjem. Čak su i sovjetski zapovjednici, navikli suočavati se s Tigrom i Panterom, prepoznali da je Jagdtiger simbol njemačke industrijske moći, ali i njene arogancije. Zato što je u svojoj srži Jagdtiger predstavljao sve što nije bilo u redu s nacističkim ratnim strojem 1945. preskup, presložen prekasno. Ogromna zvijer u vrijeme kada se rat više nije dobivao čudovištima, već brojem, logistikom i zrakom. Ali nitko tko je to vidio izbliza, zaboravio sam. Njegova impozantna silueta, njegov golemi top, zemljotresna grmljavina njegovog pucnja ostavili su neizbrisiv trag. Bilo je to remek djelo osuđeno na propast od samog početka, mehanički dinosaur rođen u doba projektila i racionaliziranog goriva. Nakon njemačke predaje, saveznici su zarobili nekoliko Jagdtigera. Neki su poslani na balističko testiranje, drugi su završili u muzejima. Nitko više nije vidio bitku. I tako je završila njegova kratka vladavina.
najubojitiji lovac koji gotovo nikad nije lovio. Jagdtiger je bio posljednja rika Hitlerovog oklopnog carstva. Stroj koji bi, u drugom kontekstu, mogao preokrenuti bitke. Ali u stvarnom svijetu, to je bio samo odraz umirućeg Rajha, koji još uvijek sanja o nemogućim kolosima. Mack RSO, traktor očaja koji se pokušao boriti protiv generala Snowa. Kada je Wehrmacht napredovao u golemim ravnicama Sovjetskog saveza tijekom operacije Barbarossa u ljeto 1941. njegovi zapovjednici ubrzo su se suočili s prijetnjom koja nije dolazila od Crvene armije, već sa samog terena. Ceste su nestale u blatu, kiše su rute pretvorile u močvare, a sovjetska zima paralizirala je motore i zamrznula logistiku. Kamioni su se zaglavili. Konji su bili iscrpljeni. Bio je to front koji nije zahtijevao brzinu, već upornost. Tako je rođen RSO, skraćenica za Raupenschlepper Ost, gusjenično vozilo koje nije bilo namijenjeno za dominaciju, već za otpor. Ideju je promovirao sam Ferdinand Porsche, koji je, nakon što je primio izvještaje s Istočne fronte, shvatio da Njemačkoj treba kompaktno, jeftino vozilo sposobno prijeći svaki teren bez obzira na vremenske uvjete. Dizajn je povjeren tvrtki Steyr, iako su ga proizvodili i proizvođači poput Macka, Maschinenbau Kiel, lansiravši prvi operativni model 1942. godine. RSO je u biti bio traktor na gusjenicama, lišen ikakvih luksuznih i estetskih pretenzija. Njegov izgled bio je grub, gotovo primitivan, s drvenom ili kutnom željeznom kabinom postavljenom na jednostavan okvir, pokretan gusjeničnim lancem koji mu je davao neusporedivu pokretljivost izvan cesta. Bio je to anti-Kubelwagen, spor, rudimentaran i gotovo neuništiv. Pokretao ga je 3,5 litreni Steyr V8 benzinski motor koji je razvijao oko 85 konjskih snaga. Unatoč skromnoj snazi, njegov mjenjač s 4 brzine i široki gusjenici omogućili su mu da vuče topništvo, opskrbljuje prikolice ili čak prevozi trupe nemogućim cestama. Njegova maksimalna brzina jedva je dosezala 30 km/h, ali to je bilo nevažno. Važno je bilo da je krenuo naprijed gdje je sve ostalo. Jedan od najznačajnijih elemenata RSO-a bio je njegov vozni dio. Nije koristio tradicionalno ovješene kotače, već okretna postolja montirana na zavojne opruge koje su raspoređivale težinu i smanjivale pritisak na tlo. Ovo je dalo izvanredne performanse u dubokom blatu, snijegu ili ledu. Njegov sustav gusjenica bio je toliko učinkovit da su ga mnogi vojnici uspoređivali sa sovjetskim STZ traktorima, samo pouzdanijim. RSO se proizvodio u raznim inačicama: nosač tereta, topnički traktor, improvizirano vozilo hitne pomoći, pa čak i protuzračni raketni bacač. Postojala je i naoružana verzija, RSO Pak 40, opremljena protutenkovskim topom od 75 mm postavljenim na šasiju. Iako je ovoj varijanti nedostajala oklopna zaštita za posadu, nudila je pokretljivost topničkom oruđu koje bi inače bilo nemoguće pomicati u ekstremnim uvjetima. Tijekom zime 1942. i 1943. RSO bio je slamka spasa za mnoge jedinice zaglavljene u blatu Istočne fronte. Mogao je opskrbljivati izolirane položaje, vraćati teško topništvo, evakuirati ranjene i održavati minimalne logističke linije gdje nijedno drugo vozilo ne bi moglo preživjeti. Njegova pouzdanost priskrbila mu je poštovanje trupa i zahvalnost zapovjednika. Do kraja rata proizvedeno je više od 23.000 jedinica, a njegova jednostavnost omogućila je brzu proizvodnju čak i pod intenzivnim bombardiranjem njemačkih gradova. Iako nikada nije bio dizajniran za borbu, njegov logistički doprinos bio je vitalan kao i bilo kojeg tenka. Nakon sukoba neke RSO-e koristile su istočnoeuropske zemlje za poljoprivredne ili civilne radove obnove. Drugi su bili napušteni u zaleđenim poljima Ukrajine, zatrpani snijegom ili zakopani u blatu, poput fosila iz rata koji je progutao i strojeve i ljude. RSO nije bio brz, elegantan niti vizualno impresivan.
ali u bijelom paklu istočne fronte bilo je to jedno od rijetkih vozila koje se nikada nije zaustavilo. Njegova je robusnost bila njegova vrlina, a sporo, ali postojano tutnjanje bila je jedna od posljednjih nada njemačkog stroja koji je počeo škripati pod teretom vlastite ambicije. Pa ipak, kada se ukazala potreba, Njemačka je također zastarjele šasije pretvorila u improvizirano oružje. U sljedećem poglavlju upoznat ćemo Marder 3, hibridni razarač tenkova koji je kombinirao domišljatost, hitnost i ubojitost u jednom borbenom vozilu. Marder 3, improvizirani lovac koji se posvetio lovu na sovjetske tenkove. Kako je rat odmicao i neprijateljski tenkovi postajali sve otporniji, Wehrmacht se suočio s surovom stvarnošću. Njegova oklopna vozila više nisu bila dovoljna. Sovjetski tenkovi T-34 i KV-1 sa svojim kosim oklopom i snažnim topovima predstavljali su nepremostiv izazov mnogim njemačkim modelima tijekom ranih godina istočne fronte. Njemački odgovor bio je pragmatičan i brutalno učinkovit. Pretvaranje onoga što su već imali u mobilno protutenkovsko oružje. Tako je rođen Marder 3, improvizirani, hibridni, ali smrtonosni razarač tenkova. Marder 3 razvijen je iz šasije zastarjelog Panzer 38 lakog tenka čehoslovačkog porijekla koji je izvorno proizvodila tvrtka ČKD prije aneksije Čehoslovačke. Iako je ovaj model bio upotrebljiv na početku rata, njegovo naoružanje od 37 mm i laki oklop brzo su zastarjeli zbog sovjetskog napretka. Unatoč tome, njegova je šasija ostala pouzdana, laka za proizvodnju i održavanje. Njemačko rješenje bilo je jednostavno: ukloniti kupolu i postaviti snažniji protutenkovski top, čime je stvorena nova vrsta vozila, razarač tenkova. Prva verzija Mardera 3, poznata kao Sedenta KFZ 139, ušao u službu 1942. Na njega je montiran zarobljeni sovjetski top od 76,2 mm F-22, prilagođen njemačkom streljivu, dajući mu značajnu moć proboja. Kasnije je Ausf H i Ausf M je uključio njemački top 75 mm Pak 40, jedan od najučinkovitijih protutenkovskih topova u ratu. Marder 3 je imao minimalan oklop. Borbeni odjeljak bio je otvoren na vrhu i straga, ostavljajući posadu izloženu topničkim krhotinama, zračnim napadima i pješačkoj vatri. Prednji oklop dosegao je najviše 50 mm, dovoljno za zaštitu od lakih granata, ali nedovoljno od izravnih pogodaka. Njegov je opstanak, dakle, ovisio o napadu prvi iz kamufliranih položaja. Unatoč tim ograničenjima, strahovalo se zbog njegove učinkovitosti Mardera 3. Mogao je uništiti neprijateljske srednje tenkove na udaljenostima od preko 1500 metara, što mu daje početnu prednost u mnogim sukobima. Njegov nizak profil omogućio mu je da se lako sakrije, a njegova pokretljivost, naslijeđena od Panzera 38, bila je više nego dovoljna za brzo ponovno pozicioniranje nakon svakog hica, taktika poznata kao pucaj i skoči. Vozilom je upravljala 4-člana posada, vozač, zapovjednik, punjač i topnik. Komunikacija je bila rudimentarna, a uvjeti u odjeljku teški. Zimi je hladnoća bila nepodnošljiva, ljeti je vrućina postala užasna. Međutim, izvještaji s fronte ukazivali su da bi s iskusnom posadom Marder 3 mogao preokrenuti plimu lokalnog sukoba. Više od 1500 jedinica proizvedeno je između 1942. i 1944. Iako nije zamišljen kao konačan model, odigrao je ključnu ulogu u kritičnoj fazi sukoba. Bio je raspoređen na istočnoj i zapadnoj fronti, kao i u Italiji i na Balkanu, gdje je korišten za zaustavljanje savezničkih oklopnih napada. Marder 3 je u konačnici bio proizvod hitnosti. Podsjetnik da rat, u svom najgorem slučaju, zahtijeva stalnu improvizaciju. Nije to bio tenk, niti tradicionalno oklopno vozilo. Bio je to pištolj montiran na staru šasiju, izložen ograničen, ali razoran kada se upotrijebio pametno.
Stug 3. Skromni ključni dio u obrani nacističke Njemačke. Nisu svi čelični divovi koji su promijenili tijek rata imali rotirajuće kupole, niti su sva oklopna vozila bila dizajnirana za ofenzivu. A neki su rođeni da pruže otpor, da budu štit pješaštva, da brane položaje do zadnjeg projektila. Među njima jedna se istaknula svojom svestranošću, učinkovitošću i gotovo sveprisutnom prisutnošću na svim frontama sukoba. Formalno mu je ime bilo Sturmgeschütz 3, no svi su ga zvali jednostavno Stugi 3. Na prvi pogled Stugi 3 nije imao impozantnu siluetu tenka Tiger ili profinjenu ravnotežu Pantere. Nije imao kupolu, profil mu je bio nizak, dizajn gotovo skroman, ali ispod te jednostavnosti skrivao se jedan od najsmrtonosnijih i najučinkovitijih strojeva u njemačkom arsenalu. Zapravo, Stugi 3 je bilo najviše proizvedeno oklopno vozilo Trećeg rajha tijekom cijelog rata s više od 10.000 proizvedenih jedinica. Izvorno zamišljen kao jurišni top, Stugi 3 razvijen je za pružanje izravne potpore pješaštvu, uništavanje neprijateljskih utvrda i jačanje proboja vatrenom moći. Koristio je šasiju veteranskog tenka Panzer III, što je omogućilo jeftiniju proizvodnju i pojednostavnilu logistiku. Umjesto kupole, montirao je fiksni top u oklopnom kazamatu, što mu je smanjilo visinu i učinilo metu teško pogodnom. Najuspješniji model Stuge 3 Aus Femata G bio je opremljen topom 75 mm Stuka 40 L88, isto kalibra kao Panzer IV i neki tenkovi Panter. Ovo je oružje bilo učinkovito i protiv utvrda i protiv neprijateljskih tenkova. Njegov nizak profil čini ga idealnim za zasjede, skrivajući se iza ruševina, živica ili brda i pogađajući neprijatelja s razornom preciznošću. Iako izvorno nije dizajniran kao razarač tenkova, razvoj sukoba i oskudni resursi gurnuli su Stugi 3 u tu ulogu. I učinio je to s neočekivanom učinkovitošću. Na istočnom frontu Stugi 3 je postao pošast T-34. U Italiji i Normandiji iznenadio je Shermane sa statičnih, dobro kamufliranih položaja. Njegova točnost i moć prodora učinile su ga strašnim protivnikom unatoč njegovoj očiglednoj jednostavnosti. Iz tehničke perspektive, Stugi 3 je bio čudo učinkovitosti. Težio je 23,9 tona, znatno lakši od ostalih njemačkih oklopnih vozila. Postizao je brzine do 40 km/h, 25 milja na sat, a domet mu je bio dovoljan za dulje operacije. Pokretao ga je motor Maybach HL 120 TRM od 296 konjskih snaga, a njegov prednji oklop dosegao je 80 mm 3,1 inč u konačnim modelima. Iako mu je nedostajala fleksibilnost tradicionalnog tenka, njegov kompaktni dizajn i niski troškovi proizvodnje učinili su ga multiplikatorom snage. Posade Stugi 3 uglavnom su bile iskusni veterani, raspoređeni u neovisne bojne ili pješačke divizije. Specijalizirali su se za obrambenu borbu, koristeći taktiku kamuflaže, otpornu vatru i taktičko povlačenje. Učinkovitost ovih jedinica bila je tolika da su mnogi sektori fronte preferirali Stugove nego konvencionalne tenkove. Ne, njegova najveća prednost bila je strateška prilagodljivost. U Njemačkoj opterećenoj logističkim kolapsom i nedostatkom resursa, Stugi 3 nudio je tako praktično rješenje. Moglo bi se masovno proizvoditi, lakše održavati i rasporediti gdje god je bilo najpotrebnije. Bio je to radni konj njemačke obrane, posebno u posljednjim godinama sukoba kada su teški tenkovi bili sve rjeđi i njima je bilo teško upravljati. Ali to nisu bile sve vrline. Njegov fiksni top značio je da je Stug morao rotirati cijelu šasiju kako bi ciljao bočno, što ga je činilo ranjivim u pokretnoj borbi. Nadalje, bez kupole, njegova vidljivost je bila ograničena, a njegova sposobnost da reagira na višestruke prijetnje bila je smanjena. U urbanoj borbi ili koordiniranim neprijateljskim napadima Stugi bi mogao brzo biti svladan. Ipak, u velikoj shemi stvari, njezin je utjecaj bio golem.
Stug-3 bio je okosnica njemačkog otpora na više frontova. Njegov dizajn utjecao je na buduća samohodna borbena vozila, a njegova se učinkovitost i dalje proučava na vojnim akademijama kao primjer kako na izgled sekundarno vozilo može odlučivati u bitkama. Danas se nekoliko jedinica Stug-3 čuva u ratnim muzejima diljem svijeta. Njegova niska silueta i fiksni pištolj još uvijek izazivaju strahopoštovanje. Bio je to čelični zid koji je držao obranu Rajha kada se sve počelo urušavati. Nije rikao kao tigar, niti je lovio kao pantera, ali Stug-3 se držao, pucao i nikada se nije povukao. Pantera, lovačka sjena koja je progonila Staljinove ljude. Kursk, srpanj 1943. Na golemoj ruskoj stepi, tijekom najveće bitke kojoj je čovječanstvo do sada svjedočilo, pojavio se novi oklopljeni grabežljivac. Brži od Tigera, bolje naoružan od Panzer IV i dizajniran da preživi pakao istočnog fronta. Zvao se Panter. Njegova je svrha bila razorna. Trebalo je vratiti inicijativu izgubljenu od sovjetskog T-34 i postaviti novi standard za oklopno ratovanje u Trećem Rajhu. Panzerkampfwagen V Panther, poznat jednostavno kao Panter, bio je izravan odgovor na njemačko čuđenje T-34. Iznenađeni njegovim modernim dizajnom, nagnutim oklopom i superiornom pokretljivošću, njemački inženjeri su nastojali stvoriti stroj koji bi objedinio najbolje od oklopnog svijeta: vatrenu moć, brzinu, zaštitu i pouzdanost. Rezultat je bio tank koji je, smatraju mnogi stručnjaci, najbolji njemački dizajn u cijelom ratu. Tehnički, Panter je bio agilni kolos. Bio je težak 45 tona, dugačak gotovo 9 metara s izvučenom cijevi, a pokretao ga je motor Maybach HL 235-30 od 700 konjskih snaga. To mu je omogućilo najveću brzinu od 46 km na sat, 19 milja na sat, izvanrednu za njegovu veličinu. Njegov prednji oklop, nagnut pod 55 stupnjeva i do 80 mm, nudio učinkovitu zaštitu bolju od one kod mnogih težih tenkova. Njegovo glavno oružje, zastrašujući top 75 mm KVK-42 L-70, bio je smrtonosno precizan i sposoban uništiti neprijateljske tenkove na više od 2000 metara. Za razliku od Tigera I, koji je naglašavao sirovu snagu, Panter se fokusirao na ravnotežu. Njegov nizak profil, agilnost i odličan pištolj učinili su ga crođeni grablje. U idealnim uvjetima dobro zapovjedani Panter mogao bi se sukobiti i poraziti bilo kojeg savezničkog ili sovjetskog protivnika. Međutim, njegov je debi bio traumatičan. U Kursku su deseci Pantera pretrpjeli katastrofalne mehaničke kvarove. Žurba da se uvede u borbu prije završetka faze testiranja uzela je težak danak. Od početnih 200 Pantera, gotovo polovica je stavljena izvan upotrebe zbog tehničkih problema. No s vremenom su inženjeri uspjeli popraviti najozbiljnije nedostatke i Panter je počeo pokazivati svoj puni potencijal. Na bojnom polju Panter je postao stalna prijetnja. U Normandiji su savezničke snage ubrzo otkrile da se konvencionalni Sherman topovi odbijaju od njegovog prednjeg oklopa poput gumenih metaka. Mogli su ga zaustaviti samo razarači tenkova, bombardiranje iz zraka ili zasjede. Na istoku, Sovjeti su se naučili bojati njegovog smrtonosnog dometa, što ih je prisililo da poduzmu riskantne manevre kako bi ga zaobišli. Ali kao i svaki sofisticirani dizajn u vrijeme totalnog rata, Panter je imao i svoje sjene. Njegov sustav ovjesa bio je složen i delikatan, a njegovo održavanje na otvorenim poljima zahtijevalo je stručnost i vrijeme, a oboje je nedostajalo u posljednjem dijelu rata. Unutarnji prostor bio je ograničen, a pouzdanost se još uvijek nije mogla mjeriti s čvrstom T-34. I dok je njegova mobilnost bila izvrsna na cesti, blato, led i urbane ruševine znatno su smanjili njegovu prednost. Ipak, proizvodnja Pantera bila je prioritet.
Više od 6.000 jedinica izgrađeno je između 1943. i 1945. što ga čini jednim od najbrojnijih tenkova u njemačkom arsenalu. Bio je skup, da, ali daleko održiviji od Tigera II. Njemačka se oslanjala na nju kao okosnicu svojih pancer divizija do posljednjeg dana sukoba. Panter nije bio samo zastrašujući tenk, bila je to i lekcija iz dizajna. Nakon rata, njegove će karakteristike utjecati na buduće poslijeratne tenkove, poput američkog M26 Pershinga ili sovjetskog T-44. Njegova kombinacija snage, brzine i zaštite postavila je presedan u modernom vojnom inženjerstvu. U borbi Panteru su poštovali i bojali se. Njegova uglađena, uglata silueta ostala je urezana u sjećanje onih koji su se s njim suočili. Bila je to ravnoteža između urlanja tigra i masovne proizvodnje Panzera IV. Nije bio neranjiv, ali je bio smrtonosan. Nije bio nepogrešiv, ali je bio dominantan. Danas je preživjelo nekoliko operativnih jedinica, ali njegovo nasljeđe ostaje. Panter je bio u srcu njemačkog oklopnog ratovanja u njegovoj završnoj fazi. Simbol onoga što je mogla biti tehnička revolucija da nije došlo prekasno za Reich. Ferdinand. Kolosalni slon koji je prekasno urlao. Od svih borbenih vozila koje je stvorio Treći Reich, malo njih utjelovljuje tehničku ambiciju i stratešku aroganciju kao Ferdinand, kasnije preimenovan u Elefant. Zamišljen kao super razarač tenkova, sposoban uništiti bilo koje neprijateljsko oklopno vozilo prije nego što se uopće vidi, povijest je mješavina mehaničkog genija i tragične nepovezanosti sa stvarnošću bojnog polja. Podrijetlo Ferdinanda izravno je povezano s natječajem za dizajn novog teškog tenka Reicha koji je kulminirao odabirom Henschelovog Tigera priji. Gubitnički dizajn, djelo Ferdinanda Porschea, nije u potpunosti odbačen. Više od 90 šasija njegovog propalog prototipa VK45.1 već je bilo izgrađeno, a Hitler, fasciniran Porscheom, naredio je njihovu prenamjenu za novu vrstu oružja. Razarač tenkova s neprobojnim oklopom i smrtonosnim topom. Tako je rođen Panzerjäger Tiger, poznatiji kao Ferdinand. Ovo mehaničko čudovište težilo je preko 65 tona, što ga čini jednim od najtežih vozila ikada raspoređenih tijekom rata. Njegov prednji oklop bio je kolosalan, debljine do 200 mm, što ga je činilo praktički neranjivim za bilo koje savezničko protutenkovsko oružje u vrijeme kada se pojavio 1943. Njegovo glavno naoružanje bio je Top Pak 43-2L 71 od 88 mm, varijanta poznatog 88 s neusporedivom preciznošću i moći proboja. Na dometima većim od 2000 metara Ferdinand je mogao uništiti bilo koji sovjetski tenk, čak i prije nego što bude otkriven. Međutim, njegova tehnička briljantnost bila je i njegova propast. Vozilu je nedostajao sekundarni mitraljez, zbog čega je bio potpuno bespomoćan od neprijateljskog pješaštva. Također nije imao kupolu, pa je top bio montiran na fiksnu nadgradnju, ograničavajući kut paljbe i zahtijevajući da se cijela šasija okrene kako bi se gađalo izvan prednje osi. Njegova električno-hibridna mehanika, koja se sastojala od električnih motora pokretanih benzinskim generatorima, bila je složena i sklona kvarovima. Ferdinandov debi bio je tijekom operacije Citadela, bitke kod Kurska u srpnju 1943. najveće tenkovske bitke u povijesti. Tamo su razotkrivene njegove snage i slabosti. Ferdinandovi su uništili T-34 iz velike daljine, ali kada su bili okruženi pješaštvom naoružanim eksplozivom, ostali su paralizirani. Protutenkovske mine i blato ograničavali su njegovu pokretljivost. Od 99 raspoređenih vozila gotovo polovica je izgubljena, mnoga zbog kvarova ili napuštenosti. Nakon Kurska, preživjeli Ferdinandovi vraćeni su u tvornicu i modificirani. Dobili su prednju mitraljez MG34, poboljšani bočni oklop, poboljšane sustave vida i novu oznaku Elefant.
Pod tim imenom služili su uglavnom u Italiji, gdje su njihove sposobnosti dugog dometa korištene na obrambenim položajima. Unatoč tome, problemi s kretanjem su i dalje prisutni. Njihova velika težina onemogućavala je prijelaz preko konvencionalnih mostova i činila ih iznimno osjetljivima na zapinjanje. Tehnički, elefant je bio remek djelo. Njegova posada, nakon što je bila obučena, znala je da u svojim rukama ima jedno od najubojitijih oružja u njemačkom arsenalu. Ali ratovi se ne dobivaju samo vatrenom moći. Kompleks mehanika, nedostatak pokretljivosti i neadekvatna doktrinarna uporaba pretvorili su elefanta u strašnu zvijer, ali izoliranu. Na kraju rata samo je nekoliko elefanca ostalo operativno. Jedan od njih, kojeg su Sovjeti zarobili u Italiji, danas se čuva u muzeju oklopnih vozila Kubinka u Rusiji. Drugi, koji su uhvatile američke snage, restauriran je i može se vidjeti u muzeju Aberdeen Proving Ground u Sjedinjenim Državama. Ferdinand Elefant bio je posljednji pokušaj Trećeg rajha da nametne svoju tehničku nadmoć na bojnom polju. Bilo je to utjelovljenje njemačkog koncepta Wunderwaffea, to jest Hitlerovog navodnog čudesnog oružja. Ali kao i mnoga druga, stiglo je kasno, s previše nedostataka i u ratu koji je već bio izgubljen.